Velika festa za malo mjesto, najlakše bi se tako objasnio blagdan Svetog Stjepana u Sustjepanu. Tradicionalno se obilježava mislim slavljem u najstarijoj crkvici u rijeci Dubrovačkoj, iako je nekada ovaj dan za mještane bio značajniji. Običaj je bio da se obilazi kuće gdje se tradicionalno davala mene sladana, međutim to je malo. To sad iščezlo, malo se neko drži, neko ne, zavisi kako ne. Ljudi su došli sa mnogih strana tu u Sustjepan, tako da nas nema, nego jedva pravih obitelji od kojih su od dolaska ljudi djeluju Sustjepan. A mi smo jako ponosni što je Sustjepan očuvao neki štih mentalitet iz davnina, nije se toliko strašno urbanizirao i promijenio koliko su se drugi kvartovi grada izmijenili. Mi kao službeno pripadamo gradu, ali s neke strane smo malo i marginalizirani pa smo mrvicu tužni zbog toga. Sam Sveti Stjepan bio je đakon, a đakonova služba ujedno uključuje i propovijedanje, pa je primjereno bilo da Don Josip Mudri podijeli s vjernicima misli vezane uz ovaj blagdan. Mi danas kada gledamo, posebno vi Sustjepanci koji, vjerujem, sa ponosom nosite Svetoga Stjepana u srcu, jer i vaša crkva je posvećena Svetom Stjepanu, a i samo i mjesto se zove Sustjepan, da ste vi, ali mi svi, danas posebno pozvani nasljedovati primjer Svetoga Stjepana. Dodao je kako je Sveti Stjepan vidio cilj vlastitog i našeg spasenja, mjesto pored Krista na nebesima. I zato danas, posebno danas, možemo zazivati i obraćati se Svetome Stjepanu da i nama pomogne na našem putu, kako bismo i mi uspjeli jednoga dana zajedno i sa njime i sa Svetim Pavlom sjediti s desne Kristu. Zato nemojmo zaboraviti, pa i svaki dan zazivati i blaženu Djevicu Mariju, ali i Svetoga Stjepana. Mislim da možemo zajedno reći: Sveti Stjepane, moli za nas. Amen. Na kraju mise Don Ivicu Pervana je zanimalo koliko Stjepana ima među okupljenima. Čini mi se da baš nema puno, a smatram potrebnim da doista su Stjepanci kao jedan ponosan narod, ponosni na svoju tradiciju, na svoju crkvu, na svoje mjesto, da bi evo bilo dobro da također u tome našem Sustjepanu bude više i Stjepana ili Stjepanki, ne znam, evo to je malo rijeđe ime, ali zašto ne. Misa u Sustjepanu nekada je bila u popodnevnim satima, a župnik Pervan u razgovoru s vjernicima istaknuo je kako bi se taj običaj mogao ponovno vratiti.